Meine Damen und Herren, dosta na hrvatskom, sada ipak smo na hrvatskoj večeri. Dobrodošli na Večernjakovu domovnicu. Čast mi je što vam mogu predstaviti dvoje simpatičnih, dragih ljudi koji su frendovi na fejsu. Vana, vjerujem da znate. Vana je večera zadužena... Instagram, da. S hrvatskih prostora zadužena za koliko radnih zadataka? Ako su to radni zadaci, onda 4. 4, znači 4 skladbe, kako bi nam približila malo lijepu našu. Tako je. Ima sad trauma od Eurosong, ga se sjeća, što je nekako Da, uvijek aktivno večeras. To je večeras aktivno i aktualno, ako god da pobjedi, bit će mu teško. A, slatko, da. Pitat će za iskustvo nešto kasnije, Vana se večeras opušta s nama. A ovaj čovjek savršenih tjelesnih proporcija je naš Tijepo, koga ne zna, nekad se bavio folklorom. A u slobodno vrijeme je sad počeo se baviti pelkantom, to je stari hrvatski izričaj za ekipu. Lijepo pjevanje i za zajedničko druženje. Stijepo, Kenova, kod vreme? Dobre, ko vrijeme. Što ćeš nam večeras izvesti? Pa također isto nešto 4 pjesme, ali vidjet ćemo, ako se užari atmosfera, imam ja još u folderu. Kao što ste mogli primijetiti, Hrvati i Njemci imaju nešto zajedničko, to je formacija 4-4. Ja sam skoro kod dvojica, stoga nam se pridružite na Večernjakovoj domovnici. Ajmo, za